Hrvatska je nastavila sjajni niz u Osijeku gdje u 11 susreta još nije doživjela poraz. Senegal je pobjedila 2-1 i mirno putuje u Rusiju na svjetsko prvenstvo. Doduše, dosta blijeda bila je Hrvatska u prvom dijelu. Od tri pokušaja niti jedan nije otišao u okvir vrata. Senegal je, kao što se i pretpostavljalo, brzim kontrama mučio našu obranu i iz jedne takve stvorio vrlo opasnu priliku, ali Subašić je jako dobro reagirao. Dosta promjena napravio izbornik Dalić u drugom dijelu i probudio uspavanu Hrvatsku. Presjekao ih je do duše već na samom početku pogodak Sara u 48. nakon krasne akcije NDI-e, ali naši ipak nisu pali. Dapače, u 52. Kramarić je u čistoj prilici pogodio Gredu. Isti igrač 6 minuta poslije gađa daljnji kut, ali je Diallo sada odlično reagirao. Hrvatska do izjednačenja dolazi u 63. I slobodnog udarca odapeo je Perišić, neko je u živom zidu skrenuo loptu i prevario senegalskog vratara. Konačnih 2-1 postavio je Kramarić u 77. Prvi njegov pokušaj blokirao je Koulibaly, ali to nije zaustavilo Kramarića, pogodio je iz drugog pokušaja lijevom nogom. Najbolja prilika Senegala u nastavku bio je slobodni udarac Manea, koji je završio na Gredi. Sigurno da moramo biti sretni da, ajmo reći, s ovom pobjedom idemo u Rusiju. Sigurno da će biti puno drugačije nego ova prijateljska utakmica sa utakmicom protiv Nigerije, jer to je svjetsko prvenstvo. Biće zanimljivo, daćemo sve od sebe. Ja se nadam da ćemo igrati još i bolje nego što smo danas igrali. Ali moram iskreno reći i da ne bude bolje, ali da bude pobjeda. Mislim da će ipak na kraju na cijela Hrvatska slaviti. Bilo je dva različita poluvremena. Prvo poluvremena nije bilo dobro i mislim da je vrijeme ubilo utakmicu. I tu je moja greška. Moja greška jer sam prihvatio da igramo u 6 sati utakmicu. To je bilo katastrofa. Mi inače igramo u Rusiju u 9 i ja sam prihvatio 6 sati termin. Prevruće, preteško i ona je prvo poluvrijeme ubila utakmicu. Ali evo, drugo poluvrijeme se malo se popravili kad je palo sunce, kad je bilo malo svježije. Sve u svemu, pobjeda i hvala navijačima na ovakvoj podršci.